Medea Lončar početkom travnja ove godine preuzela je vođenje Siemensa Hrvatske, ali je i nastavila voditi i slovenski Siemens. U razgovoru za Privredni vjesnik istaknula je na što će posebno staviti naglasak kao čelna osoba jedne od vodećih tehnoloških kompanija. Preuzeli ste vođenje Siemensa u Hrvatskoj i nastavljate i dalje voditi Siemens i u Sloveniji. Što možemo očekivati po tom pitanju? Svaki menadžer donosi sa sobom i svoj vlastiti stil. Više je to novo, Siemens je firma kao što je bila i ima svoju kulturu, svoje procese i sve ostalo što svaki menadžer poštuje. Ali da, jest fakt da svako ima svoje pristupe. Ja sam prije toga 10 godina vodila već jednu sličnu firmu u Sloveniji, pa sa svojim stilom, možda ženski stil malo drugačiji od muškog, i neki su principi, zavise o tebi, o svakoj personi. Politika ostaje ista, politika je u stvari politika koja dolazi iz našeg headquartera, iz Njemačke, i puno toga se isto mijenja jer su vremena nova, mijenja se sve u životu, pa moramo i mi naviknuti na to. Što je to samoobnavljajuća mreža u Hrvatskoj? Na području distribucije tehnologija donosi sa sobom puno novih izazova i veći dio obnovljivih izvora energije koje se spajaju u mreže. I sav taj razvoj donosi sa sobom puno nekih problema i taj konkretan projekt je, u stvari se radi o neutralizaciji kvarova u distribucijskoj mreži na decentralizirani način i na način da ga u stvari krajni potrošači uopšte ne primijete. Ne? Za 300 milisekunda se regenerira mreža ponovo nakon kvara i to je jedan dio takozvanog smart grida, pametne mreže koju implementiramo u naše sustave. U Hrvatskoj se često govori o problemu obrazovanja i radne snage. Ima li Siemens problema s tim? Da, to je izazov cijele Europe sada. Znate da i Njemačka sada traži inženjera novih i da baš gledaju taj bazen balkanski takozvani, jer su i kulture slične i sve. U interesu im je dobiti kadrove sa dobrim tehnološkim znanjima. Ali ja mislim da Hrvatska ima dobar potencijal tu. Mi surađujemo sa fakultetima iz Hrvatske već dugi niz godina, sa FER-om, na primjer, smo sad imali 20 godina suradnje. I jako je bitno da radimo na tim kompetencijama naših mladih ljudi. Mi za sad u Siemensu, moram reći, imamo 250 zaposlenih u Siemensu DD. I za sad jako lijepi miks što se mene tiče, ja sam sad pričala sa svim zaposlenicima, jako lijepi miks mladih i starih, što je jako dobro. I puno mladih koji dolaze iz fakulteta, oni se baš vole raditi u firmama koje im pružaju mogućnost osobnog razvoja. Tako da mi za sad to još ne osjećamo tako intenzivno, ali mislim da će se to dogoditi. Zato ponekad kažem, morat će otići više i žena u te STEM studije, jer je polovina skoro ljudi nije angažirana u tom području, pa imamo tu još potencijala iz tog ženskog dela populacije naše. Više žena u tehnološke studije bi sigurno bilo pozitivno i za zemlje kao što je Hrvatska. Što možemo očekivati evo u ovoj godini i u godinama koje dolaze? Siemens je jedna zanimljiva tvrtka sa jakom historijom, ne više od 170 godina. I ispred nas su promjene, pošto se tehnologija tako brzo mijenja, a Siemens je jedan od onih koji je isto prvi na nekim područjima
Pa sada stupa u neke i u smislu poslovnih modela, u smislu organizacije, je neki front runner u tim promjenama. Tako da su, da moramo naviknut na sve to. Ja sam i mojim suradnicima rekla, jedino što je sada fiksno je to da će promjene biti i da niko ne zna šta će se dogoditi za sljedećih 20 godina. Ono što je bitno da radimo na sebi, na vlastitom razvoju, na razvoju svojih kompetencija, pa ćemo biti konkurentni i u buduće, da li u Siemensu ili u nekim drugim firmama, jako je teško sada reći, ali promjene će biti jako značajne i brze. Zato je bitno da i u Hrvatskoj razmišlja i da i Hrvatska i vlada i svi koji smo u gospodarstvu razmišljamo o tome kako se pripremiti i kao menedžeri raditi na tome da pripremimo na sve te promjene svoje ljude.